Zašto sve više organizacija prelazi u cloud? Neke od najčešćih razloga su potreba za rapidnim širenjem svojeg poslovanja, traženje fleksibilnosti, skalabilnosti i održavanja konkurentnosti na tržištu. Najčešće prilikom tog procesa zaboravljaju voditi brigu o izazovima i rizicima koji se nalaze unutar clouda. Jedan od najvećih izazova s kojima se organizacije susreću u cloudu je pravilna konfiguracija svih sigurnosnih postavki. Organizacije moraju balansirati između jednostavnosti korištenja i visoke razine sigurnosti. Na našoj praktičnoj radionici polaznici će temeljito prolaziti i učiti o sigurnosnim rješenjima u cloudu. Ovaj dvotnevni trening dizajniran je kako bi sudionicima omogućio konkretne vještine koje mogu primijeniti odmah u praksi. Kroz rad na stvarnim scenarijima polaznici će naučiti kako pravilno konfigurirati i postaviti sigurnosne rješenja u Microsoft 365 i Azure okruženju. Na radionici ćete biti dio novo osnovanog IT security tima u korporaciji koja je odlučila podići razinu sigurnosti na novu razinu. Imat ćete pristup Microsoft 365 i Azure sigurnosnim alatima kako biste mogli odgovoriti na svaki postavljeni izazov. Detaljno ćemo istražiti sigurnosne značajke kao što su conditional access, zaštita radnih stanica i informacija te sprječavanje gubitka podataka. Sudionici će također steći znanje o korištenju Azure politika te o Microsoft Sentinel SIEM rješenju za otkrivanje prijetnja u organizaciji. Stječete praktično iskustvo koje možete iskoristiti u svom vlastitom okruženju.